Dobar dan svima, lijep pozdrav evo u novim prostorijama Hrvatskog sabora i moja prva konferencija za medije. Hvala svima što ste došli. Govorit ću danas o tome, o digitalnom autizmu i o tome kako se mnogim stručnjacima čini da nikom nije u interesu danas da dijete uopće zna držati olovku. Digitalni autizam je pojam kojeg stručnjaci su skovali, nazvali su ga s obzirom na sve veći broj djece koja nisu dobila odobrenje u prvi razred, za upis u prvi razred osnovne škole. I ključni uzrok ovoga stručnjaci vide u korištenju mobitela. I to od najranijeg djetinjstva. Mnogi od nas vidimo koliko puta smo otišli na kavu negdje i vidjeli smo kako roditelji u doslovnom smislu daju djetetu mobitelu ruke, ono bebi u kolicima, da dijete prtlja po mobitelu i da se zabavlja, dok starci naravno piju kavu i razgovaraju o svim onim ozbiljnim temama, a zaborave u stvari ono što je najvažnije, to su naša djeca. Ovo je apel roditeljima, naravno i ministru Fuchsu, inače ne bi bio ovdje, ali ovo je uistinu apel roditeljima da si osvijeste problem i vidjet ćete nekoliko prijedloga nadležnom ministarstvu za kojeg vjerujem da ako napokon odluči slušat ljude iz sustava, ljude koji rade s djecom, onda bi mogao i donijeti neke konkretne prijedloge, konkretna rješenja, jer ministar uvijek donosi sve zakone u stvari s ljudima koji rade s djecom svaki dan, uopće ne razgovara ili razgovara vrlo malo. Čuli smo u medijima, više od 4000 djece dobilo odgodu upisa u školu i strašno je čitati kako klinci u doslovnom smislu uzmu slikovnicu i onda zoomiraju s prstima po slikovnici i radi toga naravno pokazuju potpunu nespremnost da upišu prvi razred. Na tisuće djece u Hrvatskoj ima velikih problema s motorikom, govorom, emocionalnom nezrelošću, teškoćama u razvoju radi prekomjerenog korištenja mobitela i laptopa. Digitalni autizam, poznat u terminu ekranizam, je sve češći problem naše djece i rekao sam roditeljima je puno lakše gurnuti mobitel u ruke nego se baviti svojim djetetom. Prvo nacionalno istraživanje u predškolskoj djeci pred malim ekranima u Hrvatskoj proveli su Poliklinika za zaštitu djece grada Zagreba i udruga Hrabri telefon i rezultati su poražavajući, strašni. 79% djece mlađe od 2 godine već koristi mobitel. Dakle, 79% djece mlađe od 2 godine koristi mobitel. A 60% roditelja pažnju djeci, ili da im zakupe pažnju, rade na način da klincima daju mobitele u ruke, da se igraju s mobitelima. Nesnalaženje roditelja, možda negdje i nezainteresiranost i neodgovornost u odgoju svog djeteta, oronuli i tromi sustav, rezultira djecom koja su izgubljena, nedovoljno zrela za svoje godine i zahtjeva puno veće naše pažnje, sveobuhvate na razini cijelog društva, da se možda i bavimo malo važnijim temama, to su klinci. Ne znam koja tema je važnija od naše djece. Rješenje ministra na problem, čitam, je povećanje obveznog broja sati. Kaže ministar, sad je negdje vam to 250 sati, ministar kaže da će se ići na 700, čak 750 sati pred škole s jako podkapacitiranim kadrom. Odgojitelja nema, to je istina. Odgojitelji daju otkaze, odgojitelji odlaze iz struke, upisuju druge fakultete, znam nekoliko Riječanki koje su završile, dakle i počele raditi kao odgojitelji, dale su otkaze, upisali drugi fakultet. Zašto? Pa nesigurno zato jer im je dobro tamo, nego zato jer im u sustavu nije dobro, uvjeti su loši, u vrtićima rade nestručne zamjene. Evo, novinari mogu to ispitati od ekonoma do profesora engleskog i likovnog, jer nema odgojitelja. A u privatnim vrtićima se je znalo, nažalost, dogoditi da čak ono kao nestručna zamjena uleti kozmetičar. Kozmetičarka kao zamjena. Dakle, sustav je u kolapsu. I ovo što ministar predlaže, to ne može riješiti nikako problem koji će sve više rasti. Radna skupina ministarstva koja donosi rješenje na negdje preko tisuću stranica objavila je novi kurikulum, ali je potpuno zanemarila sve argumente, znanstvene argumente vrtićara, ljudi koji rade u vrtićima, pa se tu je bilo negdje, mislim, više od 3000 potpisa. I ministarstvo je reklo, nas to ne zanima. Pa kad će više ljudi koji su na vlasti, bez obzira na boju dresa, čuti struku?
I jednostavno kad im toliko 3000 ljudi koji negdje rade, kojima je to život i nešto predloži, pa kad će više ti bahati ljudi na pozicijama moći uvažiti savjete? To su sveučilišni profesori, ljudi koji rade u vrtićima, ništa, to je Fuchs sve odbacio, odmahnuo i kao nebitno je, oglušio se na to. Rješenje koje? Poboljšati uvjete struke, odgajatelja u vrtiću. Ono što je po zakonu, MOST je to nekoliko puta predlagao, čak kao i demografsku mjeru, da bi trebalo izjednačiti plaću s učiteljima u osnovnoj školi, ali to se ne događa. I mnogi na razni lokalne samouprave koriste rupe u zakonu i u mnogim gradovima to nije ispoštivano. I zato odgajatelji nerijetko imaju vrlo, vrlo malu plaću nešto više od 1000 eura. A to je velika sramota. Koliko košta ulaganje u našu djecu? Pa u znanje, u zdravlje naše djece. Pa ne mogu sve odgojiteljice što ići raditi kod Mire Bulja u Sinj. Dakle, ne mogu. I ovdje idem sa mi kao Mostovci, sa tri konkretna prijedloga. Raditi obvezne radionice za roditelje. Obvezne radionice. Nema, ja ne mogu. Dijete ti mora biti prvo i prvi tvoj interes i fokus prije bilo čega drugoga. Uložiti novce u izradu plana i programa obveznih radionica za djecu predškolske dobi koje bi bile obvezne za roditelje. Roditelji, mnogi nisu informirani o ekranizmu, posljedicama ekranizma, djeca nemaju razvijenu grafomotoriku, ne znaju držati u doslovnom smislu olovku u ruci, ne znaju iskopirati najosnovniji cvjetić sa 6 godina. Roditelji tu imaju najveću odgovornost. Mnogi griješe iz neznanja, ali zato treba roditelje educirati. Sustav treba pomoći roditeljima. To je bilo jedno konkretno rješenje. Drugo rješenje je višak učitelja koji ne mogu pronaći posao u osnovnoj školi, pa ih se onda trpa u vrtiće, se može riješiti na način da ih se zaposli u ranim razredima osnovne škole kao dodatnu potporu učiteljima u onim razredima gdje imamo 25 djece ili čak do 30 djece. Pa onda ih se upregne za dodatni rad s djecom. Novac imamo. Premijer se hvali, dakle, busa se, proračun pun, vidjeli ste što je napravio tu s plaćama i našim svima, sve si dijeli, pa daj onda, ajmo uložiti u našu djecu, ajmo uložiti u one koji rade s djecom, zar nije to onda tek garant neke budućnosti? Ili ćemo čekati da ode još 500.000 ljudi van, pa ne znam, ko će nam onda ostati u Hrvatskoj? Možda saborski zastupnici, sami za sebe. Dakle, i treće, financiranje plaća odgojiteljicama u vrtićima bi po našem stavu trebao ići od centralnog državnog proračuna na način kako je propisano i to za plaće učitelja, profesora u osnovnim i srednjim školama. I vi time napravite nekoliko stvari. Prvo, jednake uvjete za sve odgojitelje u Hrvatskoj. A ne ovo što sam rekao da Miro Bulj odluči, ne znam, da je osnovica XY 1100 eura u Sinju i onda s nematerijalnim dobrima to se popne još na par 100 eura više, a onda u Rijeci je 947 eura osnovica. Pa kako? U trećem gradu u Hrvatskoj. Da, to nije pošteno, to nije pravedno. A ovako bi pokazali pravednost u raspolaganju proračunskim sredstvima, dostojanstvo odgojiteljske struke, ali i na mogućnost jednakom pristupa vrtićima u manje razvijenim sredinama, a samim time i poticaj za demografsku obnovu. I završeno. Tromi sustav, potpuno pogrešno postavljen, u kojem učitelji i odgajatelji grozničavo skupljaju bodove. Ja sam 16 godina radio u školi. Dakle, to vam je sad takvo natjecanje, bodovi, znate li zašto? Da dobiju, ne znam, 50 eura veću plaću. I učitelji postaju birokrate, ko sustav ih je na to natjerao, umjesto da potiču kreativnost, stvaralaštvo i da budu potpuno predani radu s djecom. Mi želimo motivirane učitelje, sretne odgajatelje, a ne neke činovnike i skupljače bodova. Jer po našem stavu, po mom razmišljanju, ulaganje u djecu nema cijenu. To se ne pita koliko košta. To ne pitaš koliko košta. Ulaganje u djecu. Evo, toliko od mene po ovoj temi. Hvala vam.